Pozdrav svima, u ovom videu pokazat ću vam kako funkcionišu neke ugrađene statističke funkcije u Excelu. Naročito su popularne u srednjoj školi iz predmeta statistika, mogu vam pomoći pri rješavanju zadataka. Ajde da vidimo kako to funkcioniše sve na ovim primjerima. Za početak ja sam odabrao dvije grupe podataka. Radi se o dva niza ocjena. Ocjene iz matematike i ocjene iz statistike. I sada ću da izračunavam prosječne ocjene i još neke druge pokazatelje ovih ocjena. Izračunat ćemo najprije prosječnu ocjenu iz matematike. U tu svrhu koristimo funkciju average, koja je vrlo jednostavna. Dakle, dovoljno da se klikne na poziciju gdje treba da se izračuna prosjek. I pozvat ćemo je odavde iz grupe alatki editing, funkciju average i označit ćemo niz brojeva. I to je to. Nakon entera, gotovo. Dobili smo prosjek. Ovdje ima čak na koliko? 7-8 decimala. Što možemo da smanjimo na, pardon, da smanjimo na, ajde kažemo, 2 decimalna mjesta. Na sličan način možemo da izračunamo i prosjek ocjene i statistike. Dakle, uzet ćemo funkciju average, niz brojeva koji su vezani za ocjene i statistike, odnosno ocjene, predstavljaju ocjene i statistike. Hop. I to je to. Prosječna ocjena 3,6. Ako malo povećam broj decimala, znači prosječna ocjena je 3,60. Varijansu izračunat ćemo i za ocjene iz matematike i za ocjene iz statistike. Za varijansu koristimo funkciju iz grupe statističkih funkcija, evo ih ovdje. Koristimo funkciju var.p. Sad ćemo da vidimo o čemu se ovdje zapravo radi. Evo je, vidimo što kaže. Var.p izračunava, kaže, varijansu bazirane na unosu podataka o populaciji, dok var.s izračunava u stvari varijansu, sad ćemo da vidimo da li piše, ne piše, ali reći vam, varijansu uzorka. Dakle, uzorka. Ovdje pretpostavljamo da se radi o populaciji, pa ćemo koristiti var.p. I jednostavno ćemo da uzmemo ovaj niz brojeva, hop, i izračunali smo varijansu. Standardne devijacije u stvari praktično korijen iz varijanse, ali koristit ćemo ugrađenu statističku funkciju. Funkcija je stdev.p pod slovo s, opara s, evo je. Dakle, pretpostavlja se da su podaci iz populacije, odnosno osnovnog skupa. Radi se o ovim podacima. I evo je standardna devijacija. Koeficijent varijacije je praktično količnik standardne devijacije i prosjeka i generalno izražava se u procentima. Izrazit ćemo imi. To je 43% ili ako ćemo na dvije decimale, to je ovako. Modus. Modus je, kaže, onaj podatak koji se najčešće pojavljuje u seriji podataka. I u tu svrhu ćemo da iskoristimo statističku funkciju mod pod slovom moda, evo je, to je ovo, mode.single i izračunat ćemo modus. Hop. Modus je 2, što znači da ovdje ima najviše dvojki. Da li je stvarno tako? Mislim da jeste. Medijana je srednji podatak u seriji podataka koji su složeni u rastući niz. Iskoristit ćemo statističku funkciju za medijanu. Evo je medijan od ovog niza brojeva. Ok, i to je to.
Na sličan način možete da to uradite i za ove ocjene iz statistike i da popunite ovaj desni dio tabele. Preskočit ćemo to i ostavit ću to zadovoljstvo vama, a ja ću vam pokazati još jednu vrlo korisnu funkciju, u statistici vrlo korisnu, za procjenjivanje budućih kretanja neke pojave. Ovdje sam naveo godine za redom i obim prodaje nekog proizvoda. Obim prodaje izražen u komadima, hiljadama komada, milionima, nebitno. E sad, treba da na osnovu ovih podataka iz prethodnih godina procijenimo koliku prodaju možemo da očekujemo u 2015. godini. U tu svrhu iskoristit ćemo funkciju trend. Funkcija trend. Ajde da vidimo kako to izgleda. Trend. Evo ga. Pa kaže ovako, poznati ipsiloni, to je vrijednost ove prodaje. Dakle, ovo je poznato, zabilježeno da smo tih godina toliko prodavali. Poznati su x-evi, u ovom slučaju označit ću ove godine. U mnogim zadacima godine se označavaju manjim brojevima, znači za redom 1, 2, 3, 4, 5, 6 i tako dalje, a ne ovako četvorocifreno. Nova vrijednost x-a je ova, misli se na ovu godinu, i treba izračunamo koliko očekujemo y, odnosno koliko prodaju u toj godini. Ok, i evo, dakle, ako se taj trend nastavi, dakle, pod uslovom da se ništa ne desi značajno 2015. može se očekivati da će obim prodaje da bude 83,81 komad tona, nebitno, nije bitna jedinica mjeri. Izračunat ću još nešto, dakle, iskoristit ću još jednu statističku funkciju, radi se o koeficijentu korelacije. A koeficijent korelacije u stvari je mjera koja pokazuje na koji način su povezane dvije pojave, odnosno dva niza brojeva. Pa je u to svrhu najbolje da pogledamo opet ove ocjene iz matematike i statistike. Ako pogledate ocjene iz matematike, vidjet ćete da su i ocjene statistike, ajde kažemo tu negdje, možda malo veće, ali da imamo kolika je povezanost. Dakle, da li je normalno da neko ko ima iz statistike 1, da iz matematike ima 5? Pa sudeći na osnovu ovih ocjena, pa i nije baš da se može očekivati tako nešto. No, ajde da vidimo koliki je koeficijent korelacije. U tu svrhu koristimo funkciju korel pod c. So, evo je. Hop. Dakle, prvi niz brojeva, to su ocjene iz matematike. Drugi niz brojeva, to su ocjene iz statistike. Hop. I vidjet ćemo koeficijent korelacije 0,89. Pozitivan i vrlo visok. Znači da su ocjene iz matematike usko povezane sa ocjenama iz statistike. I to u pozitivnom smjeru, jer vrijednost koeficijenta korelacije kreće se od minus 1 do 1. U pozitivno, znači od 0 do 1. I ovaj broj je blizak broju 1, što znači da što je veća ocjena iz matematike, možemo i očekivati i veće ocjene iz statistike ili obrnuto. Da je koeficijent korelacije bio negativan, to bi bio pokazatelj da ocjene iz matematike negativno utiču na ocjene statistike. Drugim riječima, što je ocjena matematike veća, u tom slučaju ocjena statistike bi bila manja, što i nije baš logično u našim uslovima. Toliko u ovom videu. Pozdrav!